Ovo je popis na 63 stranice vrijedan 9 milijardi i 300 milijuna kuna. Toliko uz redovite poreze građani i poduzetnici plaćaju državi, županijama, gradovima i općinama. Ceste, vode, šume, ta džungla nameta Denisovu tvrtku stoji između 45 i 70 tisuća kuna na godinu. Za te novce bi mogli sigurno platiti jednu plaću za pola godine jednom motiviranom djelatniku. Jedan od onih koji mene osobno jako žulja, to je recimo članarina turističkoj zajednici. Mi u svom poslovanju sa turističkom zajednicom imamo dodira otprilike 0%. Najviše nameta građani i poduzetnici plaćaju Ministarstvu zaštite okoliša, više od 4 milijarde i 400 milijuna kuna, zatim Ministarstvu prometa, više od 2 milijarde kuna, te Ministarstvu kulture, gdje je i Hrvatska radiotelevizija, više od milijardu i 300 milijuna kuna. Ministrica gospodarstva najavljuje značajno rezanje nameta. Cilj Ministarstva gospodarstva je smanjivanje parafiskalnih nameta između 20 i 30% kroz sljedeće 3 godine. Iz udruge poslodavaca kažu da ne znaju za drugu zemlju s toliko parafiskalnih nameta. Oko 2 milijarde kuna vjerujem da se može sa dobrom analizom uštedjeti i smanjiti u smislu, ali i građanima, zajedno građanima i poslodavcima. Ali vidjet ćemo kad krenemo analizu gdje su zapravo i kojih iznosi i da li su stvarno oni toliko potrebni, možda ima i više. Iako ih je 547, popis nameta nije konačan, pa je ministarstvo na svojim internetskim stranicama postavilo obrazac da poduzetnici i građani mogu prijaviti ako plaćaju još neki namet koji nije na popisu.